Sve pobjedi, evi. Sve pobjedi. Nisam vidio mora, ni koji dava. Sve samo ulako. Dat nek dadne zdravlja makar da. Vidiš ti ovo je krenulo vam. Selo očilo čito. Moj djed. I ova kuća, i ova ima kuće. Dolu, i sve. Komplet znači naselje. Kud je sve dole u kotlini isto, to sve ide dole. Ja, dole ide, vuče to dole. Ovaj čovjek u Njemačkoj penziju zaradio, kuću napravio. On se iselio. Svi se iselio. Da. To ima djela, nema. Jojstro. Evo ovdje treba ovo po hitno sve ispitat, vidiš ti koliko je to. Znate, on je, ne smije ovo da diraju, dok se malo ne sanira, no. Moj Bože. Malo bacim ovoga, ne se more narod penjati. Ja na blok. Kako vam se dolazi okolo, jel? A? Kako se dolazi okolo? Gdje? U obodnicu ovdje. Ima onda raskrće, onda. Dobro? Ide se tamo i dole kroz kamenjaše i ovdje dole i u vodnicu. I kod koga ovi ljudi žive? Kod prijatelja? Koji? Ovi sad što su iselili? Pa gdje se i kos našao. Gdje se kos našao? Ima jedni žive gore u ovim kućama. Ovdje što su nabrzi. A jedni su ošli dalje gdje ko, eto. Ovo je Oldić, jel da je otišli skroz? Ovo su Jolića, dole Džapići.